od predškole pa ono u školi, kako se nalazi u situaciji da rješava probleme i donosi odluke. Jer u tom smo katastrofalni kao društvo. Mi znamo mnoge stvari kvizaški, ali riješiti problem, donijeti odluku, u tome baš nismo ne. Zamislite sustav u kojem se mlade ljude, u bilo kojem dijelu sustava, poučava da su da kritički misle. Zamislite sustav u kojem su ih se poučava da su kreativni i inovativni. Ne samo na likovnoj i glazbenoj umjetnosti, mogu biti kreativni i inovativni i na kemiji, mogu biti kreativni i inovativni u strukovnim modulima sada. Tek tu mogu biti takvi kako bi trebali biti. Zamislite sustav u kojem se od prvog razreda uči kako se uči. Pomislite kao obrtnici, kao ravnatelji škola i kao ljudi koji vode sustave, da mladi ljudi u Hrvatskoj su u situaciji u obrazovanju da što više komuniciraju i surađuju, da uče različita pisma i jezike, koji su samo neki jezici govora i pisma, a drugi su jezici pokreta, jezici rada, jezici umjetnosti, programski jezici. Zamislite sustav u kojem mladi ljudi znaju upravljati sobom, znaju sebe, pa se znaju povezati s drugim, u kojem su aktivni građani i znaju upravljati svojim obrazovnim, profesionalnim putem, a ne recimo kao što se događa u Hrvatskoj, da njih 5 ili 6 tisuća, 5 minuta prije zaključavanja upisnih lista za upisna fakultete pred pomoću državne mature, mijenja svoj izbor. Pri čemu neki od pravnika postaju građevinari, a neki postaju zubari. Zamislite takav sustav u kojem mladi ljudi, kažemo, predškole, pa preko strukovnih gimnazijskih programa do fakulteta su zapravo suočeni sa sustavom i sa sadržajima u kojima razvijaju svoje vještine, svoje sposobnosti i povezuju se s drugim. U takvom sustavu umjetna inteligencija ne može ništa. U takvom sustavu zapravo mladi ljudi mogu ostvariti svoje potencijale. Neki ovdje znaju da ja ovo nisam prvi put rekao, ja sam to rekao prvi put 2013-14 godina, otprilike u ovoj dvorani. Upravo to, ovo svoju recitaciju. To sam rekao tada. Jer već tada su mnogi ljudi koji su ovdje, ja ih znam, znamo se jako dobro, su zapravo zamišljali taj sustav. Sustav koji može odgovoriti izazovima ne samo digitalne tehnologije, nego svega onoga što im se danas suočavaju. 10 godina je prošla, ja se nadam da će taj sustav jednog dana i zaživjeti. Taj sustav, u tom sustavu, će zapravo čovjek postati još važniji. Velika je zabluda da će odgoj u obrazovanju, zapravo digitalna tehnologija, umjetna inteligencija, zamijeniti ljude. Baš kao i obrtništvo. Tu čovjek, kao što nam i sadašnje sve pokazuje, tu je čovjek još važniji. Sve ovo što sam pokazao, pokazuje da je mladim ljudima jasno da je odgoj u obrazovanju smisleno jedino ako je zasnovano na ljudskom kontaktu. Jedino ako se vi nasmijete u drugom redu, a vi tamo u predzadnjem redu ne spavate nego ovako gledate. E sad, jedino tako odgoj u obrazovanju zapravo mogu odgovoriti na sve ono što se postavlja pred nas. Također, ta škola i to obrazovanje će u budućnosti biti i multidisciplinsko, i multidimenzionalno, i manje ovisno o vremenoj lokaciji. Kad kažem multidisciplinsko, više predmeta, više disciplina zajedno, kako bi bilo bliže stvarnoj situaciji, stvarnom životu. Također, u budućnosti bit će što veći naglasak, ne samo u strukovnom obrazovanju, nego u svim sustavima, na iskustvenom učenju i stvarnim životnim situacijama. Također, tu se naglašava važnost vještina, jer vještine će u odnosu na ovo biti zapravo još važnije. Također, u budućnosti motivacija učenika će biti ključni koncept. Ne samo održavanja pažnje, nego kao osnova rada u školi. Ta škola u budućnosti će također biti usmjerena na razvoj osobnih i socijalnih kompetencija. Već danas u zapadnom svijetu zapravo se prepoznaje da djeci treba i mladim ljudima raditi s njima na ustrajnosti, na otpornosti. Često im nedostaje ono što Englezi nazivaju grit, malo prljavosti. Naša škola je sterilna. U njoj se od prvog razreda osnovne škole ne potiče da netko zamaže svoje ruke, da kopa. Ljudi se boje rada, ako hoćete. Škola nam je odmetnuta od rada. Rad je ponekad oprostite na toj riječi, malo i prosta riječ za hrvatsku školu. Ta otpornost, ustrajnost, ali i ove osobni elementi sreće, da tako kažem, psihološkog stanja mladih ljudi će u budućnosti biti sve važniji u odgoju i obrazovanju. U tom sustavu digitalna tehnologija itekako ima svoje mjesto. Ta digitalna tehnologija će biti i može biti korištena za prilagodbu razvojnom stadiju učenika, tako i u strukovnom obrazovanju. Može biti i jest alat razvoja pažnje i motivacije. Može biti dopuna situacijskom učenju u medicinskim školama, u zanimanjima poput frizera, poput zidara, ako hoćete. Također, ona može biti korištena za dijagnostičko i adaptivno vrednovanje i ocjenjivanje u školi. Može biti važan alat za praćenje razvoja viših kognitivnih i bihevalnih razina. Ono što posebno može,
je zapravo nešto što mi nismo mogli kao učenici. A to je da nam omogući psihološko ranjenje ono što se, u vezi onoga što se uči. Zamislite opet recimo sad medicinsku školu. Prije 25 godina mladi ljudi su tamo učili iz knjige o različitim podsustavima ljudskog tijela. Danas pomoću digitalne tehnologije mogu ploviti tim podsustavima. Mogu zorno vidjeti što je to i kako. U tom smislu zapravo digitalna tehnologija itekako ima svoje mjesto. I za sam kraj, kako to učiniti, pa naročito ovdje u Hrvatskoj. Ovdje je distopija uvijek bila poželjno stanje. Naime, kad govorite o nekakvim, znate, pozitivnim stvarima, meni recimo cijelo vrijeme ljudi kažu šta ti je. To tako me pitaju. U smislu, šta je krivo s tobom? Jer znate, kao, kad govorite optimistično, govorite pozitivno, onda ovdje ljudima to čudno. Ovo je nešto, znate, ovo je nešto mu nije dobro. Odlično je klasiko, da, to je tako zove. Međutim, znate, ovdje uvijek ta distopija uvijek bila, ono kao, bit će, nikad neće biti dobro. To je uvijek bilo ovdje. Međutim, i zapravo kad pogledate negdje i ima osnove za to. Znaš, to je sad u tim velikim izazovima, jer ovo što ste bili govorili vi na početku, to jesu veliki izazovi za civilizaciju općenito. Digitalna tehnologija mijenja, radikalno mijenja obrasce. Pogled unazad zapravo ima, kaže, odnosno ukazuje da može biti osnove za distopiju. Naime, kao ljudska vrsta mi smo bili sposobni učiniti ovo. To je najveći strah u 20. stoljeću, to je prvi svjetski rat. Bili smo sposobni učiniti i to, a to je da zbog, ako hoćete, pohlepe i bogaćenja nekih, brojne obitelji guramo na marginu, obrtničke obitelji guramo na marginu, kako bi se samo neki obogatili. Bili smo kao civilizacija sposobni učiniti i ovo, a to je samo zbog druge rase, zbog druge vjere, etniciteta, seksualne orijentacije, zatvarati ljude. Kao civilizacija smo bili i jesmo učinili i ovo, a to je da prekinemo sve ratove, 1945. godine bacili smo atomsku bombu. Najrazornije oružje, da bi smo prekinuli rate. Pri čemu je 5 godina nakon toga ili 10 je bilo ratova posuda po svijetu. Mi smo istovremeno kao ljudi i kao vrsta sposobni učiniti i ovo. Da danas živi, vjerojatno bi išao u strukovnu školu. Jedan mlad čovjek, tamo negdje, koliko je to, 250-300 km odavlje, je cijelom svijetu i siromašnoj obitelji dao svijetu. To smo isto mi ljudi, i to ljudi iz Hrvatske, odavlje. Kao ljudi bili smo sposobni i jesmo učiniti to da se škola u Požegi može povezati sa školom u Pittsburghu i ponovno sa školom u Kinshasi. I da mladi ljudi danas surađuju na naj, i poslovi surađuju na najnevjerojatniji način. Bili smo sposobni i jesmo učiniti da umanjimo smrtnost, da ukinemo bolesti sustavom javnog zdravstva, što je isto napravio jedan Hrvat, Andrija Štampar ovdje, i razvio takav model. Ipak po meni, najveće postignuće nas kao ljudske vrste je zapravo obrazovanje. Odgoj i obrazovanje ne samo da daje svjetlo, ne samo da umanjuje bolest, ono daje i boje mladim ljudima. Kako onima u trogodišnjim strukovnim zanimanjima, tako onima u gimnazijskim, osnovnim školama, vrtićima, obrazovanje zbilja daje boje mladim ljudima. Ključ odgovora na izazove budućnosti, po meni, nalazi se u interakciji korijenite promjena odgoja obrazovanja. Drago mi je da su tu i da je tu i državna tajnica iz Ministarstva odgoja i obrazovanja. Tu neće nikakve, znate, sitne promjene tu ne mogu pomoći. To je potrebna korijenita promjena odgoja i obrazovanja koja mora ići uz razvoj digitalnih tehnologija. To je jedini odgovor na izazov budućnosti koji se nalazi. Naime, kad zapravo pomislite, i tu ću završiti, na jednom smo od najljepših mjesta na svijetu, ova naša zemlja je super zemlja, prekrasna. Ne znam šta bi rekao, gdje god se okrenete, fakat je lijepa i super. Međutim, to najljepše mjesto na svijetu se trenutno nalazi u vremenima koje su vrlo turbulentna, u doba kada bijesne ratovi, u vremena gorkih podjela kojima svjedočimo svaki dan u našim životima, kada vladaju pohlepa i nepovjerenje, isto tako u društvu, posljedice nepovjerenje, gdje je teško vjerovati i imati povjerenje onoga druga. U tom društvu i na tom mjestu ima još ljudi koji osjećaju rat. Ja ih znam iz škola, ali znam iz obrtničke komore, znam iz obrtništva, znam iz medija, znam da su takvi. Možda, i to zapravo ti koji osjećaju rat su često, u društvu su zapravo zanemarni, često nisu ni prepoznati.